Huti koje podupire Iran u Jemenu tvrde da su izdali napad dronom na strateški važnu rafineriju Jazan kompanije Saudi Aramco, izazvavši požar koji je kasnije ugašen, a nije bilo prijavljenih žrtava. Napad se dogodio samo 2 dana nakon što je Saudijska Arabija potpisala kolektivni obrambeni pakt s Turskom i Pakistanom, prema kojem se napad na jednu smatra napadom na sve 3. Napad otvara pitanja o tome kako će novi savez odgovoriti i povećava pritisak na regionalnu energetsku infrastrukturu, dok je pomorski promet kroz Hormuški tjesnac i dalje ozbiljno poremećen. A s nami je Hussein Abdul Hussein, znanstveni suradnik u think tanku Foundation for Defense of Democracies. Hvala vam puno što ste nam se pridružili. Je li ovo prvi pravi test novog obrambenog pakta Saudijske Arabije, Turske i Pakistana? I kakav odgovor možemo očekivati? Mislim da nitko od nas nije očekivao da će ovaj savez nešto postići. Znamo da je savez između Saudijske Arabije i Pakistana postojao i mnogo prije nego što su potpisali ovaj. I ovaj je izgledao kao onaj prije njega. I ovo je stvarno nevjerojatno. Mislim, Saudijska Arabija je 8. najveći vojni potrošač u svijetu. I onda tome dodate nuklearni Pakistan, pa tome dodate Tursku koja se uvijek hvali da ima 2. najveću vojsku u NATO-u. I pomisliti da sve te 3 države ne mogu stati na kraj neorganiziranoj miliciji poput Huta, stvarno je nevjerojatno. Dakle, kažete da nitko zapravo ne očekuje da će iza riječi ovog pakta stajati neka stvarna akcija. Pa koja je onda svrha toga, pogotovo u ovakvom trenutku? To podsjeća na saudijsku vanjsku politiku. Više se fokusira na kolumne i izjave nego na stvarna djela ili ono što se zapravo događa na terenu. Ranije, prije otprilike 2 tjedna, kada su Huti napali saudijski tanker, saudijski su dužnosnici primili poziv od svojih pakistanskih kolega koji su trebali biti zajedno u savezu za međusobnu obranu. I Pakistanci su rekli da osuđuju napad Hutija. Tako da smo svi znali da će to biti još izjava i još osuda. Nitko nije očekivao da će vojske Pakistana ili Turske doći u pomoć. Ako Saudijci ne ustanu i ne bore se za sebe, mislim da će biti pretučeni. I trpjet će to bez otpora. Može li postojati scenarij u kojem bi pakt zapravo stupio na snagu? Što bi bilo potrebno? Pa, poslušajte, ne očekujem da će Pakistanci moći projicirati moć tako daleko od svojih granica kao Saudijska Arabija. Čak i ako Pakistan ima projektile koji mogu dosegnuti do 2000 km, to i dalje ostavlja mnoge dijelove Saudijske Arabije izvan dosega Pakistana. Nisam siguran da su Turci zaista iskreni ili autentični. Znamo da Turska i Saudijska Arabija sada glume prijatelje, ali postoji mnogo rivalstva između te 2 strane. Dakle, nastavite. Ne, nastavite, završite svoju misao. Sada, moja poanta je da ako ste Saudijska Arabija i imate sve te F-15, F-16, F-18 i cijeli taj vojni arsenal, sada je vrijeme da ga upotrijebite. I ako ga ne upotrijebite, nitko neće doći u pomoć. U redu, recite nam više o vremenu napada Huta. Mislim, ne samo o obrambenom paktu, već i o širem kontekstu u kojem se ovo sada događa. Napad Huta je iranska poruka povezana s američkom pomorskom blokadom. Ono što Iran poručuje regiji, Sjedinjenim državama i svijetu, jest da ili svi mogu izvoziti naftu, ili će Iran uzeti sve njihove izvoznike nafte kao taoce i nitko neće moći izvoziti naftu. Sada, ono što su Saudijci učinili otkako je Hormuz zatvoren, jest da su preusmjerili svoju proizvodnju nafte s istoka na zapad kroz svoj naftovod i počeli izvoziti preko Crvenog mora. Dakle, sada Iranci kažu da zatvaraju taj zaobilazni put i Hutiji su počeli napadati tankere. Dakle, sada vidite da su dva tjesnaca, Hormuz i Bab el Mandeb, djeluju usklađeno. I to je ono što Iran želi i to je ono što Hutiji rade. Dakle, to je ono što Iran želi. Koliko je ozbiljna prijetnja saudijskoj naftnoj infrastrukturi, posebno kada vidimo da je plovidba kroz Hormuški tjesnac poremećena i u ovom kontekstu? To je izuzetno ozbiljno.
Mislim da se Saudijci nisu suočili s takvom prijetnjom otkako je njihova država stvorena, 1930-ih. Mislim, znate, ako sada ne upotrijebe svoju vojsku za obranu, ne vidim ozbiljniji trenutak za njih da reagiraju. I nažalost, ne mislim da će reagirati. Nemam pojma što čekaju. I znate, nisam siguran, misle li oni da će sve te izjave i poziranja pred kamerama dovesti do nečega. Ali ako ne poduzmu nešto i ne suprotstave se Hutijima i Irancima, te se ne pridruže drugima koji se bore protiv Irana i Hutija, mislim da se stvarno ne mogu zaštititi niti izvoziti svoju naftu na silu. U redu, Husein Abdul Hussein ovdje s jasnom porukom za Saudijsku Arabiju. Hvala vam puno.